Posljednjih godina Kozara je sve interesantnija za mnoge građane Srpske, ali i turiste iz regiona. Sezona na Kozari traje cijele godine. Dok je zimi najatraktivnije skijanje, sankanje i uživanje u zimskim danima, ljeti je posjećenost izuzetno velika zahvaljujući raznim manifestacijama. Ugodna temperatura za nekoliko stepeni niža nego u gradovima, bogat biljni i životinski svijet, guste četinarske, jelove i bukove šume. Ovi predjeli odrednica su planinara i lovaca. Ipak u prirodnim ljepotama Kozare svakodnevno u ljetnom periodu uživaju mnogi posjetioci. Najčešće dolazim sa roditeljima i prijateljima, evo baš ovako, kada je prilika izleta ili nešto drugo. Najviše mi se sviđa priroda, šetnja. Najviše mi se sviđa arboretum. Staze na Kozari opremljene su edukativnim tablama i detaljnim informacijama o biljnom i životinskom svijetu. Ovaj ambijent idealan je za izlete i đačke ekskurzije. Kozara je odličan primjer i odlična destinacija za školu u prirodi, jer osim smeštajnih kapaciteta na području Nacionalnog parka Kozara zaista ima 30 km samo pješačke staze, edukativne staze, ima 300 km planinarske staze. Ove godine pripremamo i brdski maraton za trkače, tako da se nadamo da će ovo biti prva prilika da evo pomenemo taj maraton koji će biti na jesen. U prethodnoj godini Kozaru je posjetilo 103.000 ljubitelja prirode. Ove godine očekuje se znatno veća posjećenost, a tome doprinose novi sadržaj i proširenje kapaciteta za posjetioce.